Članovi Hrvatske demokratske zajednice danas su se diljem zemlje prisjetili svog utemeljitelja te prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Vijenci su položeni u Slavonskom Brodu. Pa evo i danas se obilježava 15 godina od smrti definitivno najvećeg sina hrvatske povijesti. I ne samo da je dr. Franjo Tuđman imao Hrvatsku u srcu, on je sigurno bio jedan od najsposobnijih političara, ne samo Hrvatske, nego definitivno i Europe. I danas imamo puno toga naučiti iz njegovih odluka, iz njegovih poteza. 15. obljetnice smrti prvog hrvatskog predsjednika prisjetili su se i članovi kluba utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman. Nakon 15 godina utemeljitelji su s njim, bit će mu uvijek vjerni kao i Hrvatskoj demokratskoj zajednici, kao i Hrvatskoj državi. Među utemeljiteljima ima jako puno branitelja koji su uvijek sa nama. Kad god organiziramo nekakve skupove, komemoracije, tu su i oni s nama. Položili smo vijence i cvijeće mi ovdje u Slavonskom Brodu danas. Prvi hrvatski predsjednik umro je na današnji dan prije 15 godina. Ujedinjenje hrvatskog naroda, ostvarenje sna o samostalnoj državi, međunarodno priznanje Hrvatske, pobjeda hrvatske vojske u Domovinskom ratu, to je samo dio zasluga zbog kojih mu se danas odaje počast. Za nas je dr. Franjo Tuđman zapravo najveća ličnost u hrvatskoj povijesti. Čovjek koji je stvorio modernu hrvatsku državu, postavio temelje zapravo za Hrvatsku u kakvoj danas živimo. Naravno da je želio bolju Hrvatsku, da imao viziju bolje Hrvatske, ali evo, na nama, na HDZ-u, na nama mladima je zapravo da tu viziju ostvarimo. Tim putem idemo i zato smo ga se danas sjetili i došli ovdje na ovo obilježavanje. Prosto je nevjerojatno i sa ove, ajmo reći, vremenske distance, na koji način je donosio određene odluke, kakve, usudim se reći, i kompromise za boljitak Hrvatske je znao donijeti, kako je vidio ne jedan, nego dva, tri ili više koraka unaprijed, i doista jedan fascinantan čovjek. Prvi predsjednik HDZ-a i prvi predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, rođen je u Velikom Trgovišću 14. svibnja 1922. godine. Nakon pobjede HDZ-a na prvim demokratskim izborima u Hrvatskoj, u Saboru je 30. svibnja 1990. godine izabran za predsjednika i tu je dužnost obnašao do 1999. godine. Sabor Republike Hrvatske dodjeljuje mu je čak 9 najviših državnih ordena.